Ova potvrda presude, znači na Vrhovnom sudu, je izazvala veliki interes javnosti, ali ono što nas je šokiralo, to su tvrdnje koje je iznio gospodin Mamić, znači osuđenik. I naravno da smo svjesni činjenice da čovjek kad je osuđen, onda da bi se nekako izvukao, može iznositi svašta u javnosti, želeći kompromitirati hrvatsko pravosuđe. Ali optužbe koje je on iznio dosta su precizne, govori se o konkretnim imenima, konkretnim iznosima, mjestima gdje se to dogodilo, i ako su te tvrdnje istinite, one neće Zdravka Mamića učiniti žrtvom hrvatskog pravosuđa, niti nevinom osobom, nego još većim kriminalcem, jer je priznao da je podmićivao sunce, ne samo to, da je pokušavao utjecati i na kadroviranje u hrvatskom pravosuđu, i kazne za takva djela su možda i teže od ove osude i ove presude koju je već dobio. Ali te tvrdnje zapravo udaraju u same temelje hrvatske države, u hrvatsko pravosuđe kao takvo. Nevjerojatno je da su se uopće suci koji su bili angažirani u postupcima protiv Zdravka Mamića družili s njim, i to je već kompromitirajuća činjenica, a posebno ako istinito ovo što je on iznio. Tako da evo, ja očekujem da se to ispita kao predsjednik antikorupcijskog vijeća. Pozvao sam i osuđenika Mamića da USB koji je navodno dostavio USKOK-u i DORH-u dostavi i antikorupcijskom vijeću Hrvatskog sabora. On tvrdi da je to dostavio nekim zagrebačkim odvjetnicima, ali još uvijek ništa nije izašlo u javnost. I mi ćemo se sigurno i kao politička opcija, a i ja kao predsjednik nacionalnog vijeća, boriti za raščišćavanje odnosa i u hrvatskom pravosuđu i u hrvatskoj politici. Ne možete očito doći na udar hrvatskog pravosuđa dok god imate jako političko zaleđe. Kad političko zaleđe izgubite, onda možda i dođete na udar. I to je ono što nas sve zabrinjava, zbog čega ljudi odlaze iz Hrvatske, i dok se to ne riješi, a Hrvatska je, podsjećam, vice prvak Europe po percepciji korupcije, prvak je Slovačka, samo što je Slovačka počela nešto raditi. Donijela je nove zakone, novi antikorupcijski paket, osnovala poseban sud za obračun sa državnim odvjetnicima i sucima, dva ravnatelja policije bivša su završila u zatvoru, glavni državni odvjetnik, zamjenica predsjednika Vrhovnog suda, niz političara, tajkuna. U Hrvatskoj se ne događa ništa, evo, osim ovog slučaja Zdravka Mamića.